I eto nas u završnoj fazi. Ja sam dok se ova boja sušila iskoristio trenutak pa sam sa platinastim pigmentiranim voskom istaknuo ove prekrasne ornamente. Naravno slijedio sam nijansu ručkica koje je Gabi, restauratorica, ovako fantastično ispolirala. Tako da sam imao predložak te platinaste boje, nije bilo neke filozofije. Kistić u ruke, puno strpljenja i pažljivo pomalo da ne zaflekam ništa drugo osim ukrasa. A boja je sada stvarno suha, gotova, topla, dovoljno svjetla, baš kao što sam želio da bude kao taj neki zlatni hrast. I sada na nju treba nanijeti 2 ruke ovog fenomenalnog wax finish varniša, zapravo jednog voskastog laka, ja bih to tako ga nazvao. Clear satin znači nije ni mat, nije ni sjajni. On će napraviti jednu završnu obradu i zaštitu naravno od habanja, ipak je to namještaj koji će se koristiti, ali će i mrvicu potamniti, mrvicu još pozlatiti, mrvicu povezati sve ove nijanse, ove strukture drva i daće jedan završni, ajmo reći, lagani sjaj i zaštitu naravno. Tako da evo, to je donji dio komode koji je uskoro gotov, a onda idemo pokazati vam šta smo napravili sa gornjim dijelom.